U mom kraju te vesela, tu djetinstvo moje spava. U mom kraju te vesela, tu djetinstvo moje spava. Prile so Brakovec i Svetiću, talove se svete istruga. Brženica, Luka, Komarnica, tu je i rijeka Plitica, tu je škola Sveti Đur, tu je fara Sveti Đur. U mom kraju te vesela, općina je moja cijela. Od 18. do 30. travnja mještani općine Sveti Đurđ u Varaždinskoj županiji obilježili su ovogodišnje Đurđevo, tradicionalnu manifestaciju koja se veže uz štovanje Svetog Jurja, 23. travnja. Taj je kršćanski svetac jedan od najslavnijih kršćanskih mučenika istočne i zapadne crkve, a njegovo je štovanje rasprostranjeno širom Europe. Program ovogodišnjeg Đurđeva je započeo 18. travnja malonogometnim susretom općine Martijanec i Sveti Đurđ, a završio 30. travnja predstavom Kerekeš teatra Susjed. Općina je prepoznala vaš trud i vaše zalaganje i odlučila vas je za vaše uspjehe na natjecanjima i smotrama isto tako i nagraditi. Hvala općini, hvala općinskom načelniku i ja mu prepuštam riječ. Evo, poštovane dame i gospodo, sve vas skupa pozdravam. Evo, koristim priliku da vam se zahvalim svima na dolasku. Posebni pozdrav moram uključiti našim učenicima koji su postigli zapažene uspjehe na natjecanjima. Evo ga, njihovim mentorima, da vas nema, ne bi bilo niti toga. Evo, danas su sa nama i mentori i učenici koji su iz srednjih škola, koji su bili vaši učenici, koji su postigli isto zapažene uspjehe na natjecanjima, pa ćemo i njih nagraditi. Evo ga. Što se tiče suradnje općine Sveti Đurđ i osnovne škole Sveti Đurđ, jako je dobra. Evo, već dugi niz godina mi dobro surađujemo, sve ono što treba, mi vam izlazimo u susret, tako će biti nadalje. I financijski i materijalno može se ravnatelj bilo u kom trenutku obratiti za pomoć u općini Sveti Đur, dok se ja načelnik sa svojim timom, neće biti problema. Malo koristimo mi vaše igralište, ali evo ga, i tu su dani su općine Sveti Đur, Đurđevo 2024. Pa evo ga, svi ste pozvani da se zabavite malo. Mi ćemo više svirati i pjevati nego da se bavimo politikom. A to je cilj ove naše male općine. Ne treba tu puno politike, idemo mi raditi i graditi tu našu općinu, napraviti onako kako što smo si zaželjeli. Evo, moram spomenuti tu, evo ga, naše mentore, gospodina Hižaka. Znači, on je, gospodin Hižak, njegova, on je mentor jednoj našoj učenici iz naše općine, ona je soboslikari, tako? Ona se zove Danira Mašanske, gdje je? Ajde, dajte jedan plesan za Daniru, koja je jedan naš novi soboslikar. Čim otvoriš obrta, idemo tu renovaciju gore. Može?
Tu je Dario Biškuh, njega nema tu, imamo jednog vrsnog stolara, evo onaj stol što ste vidi tam dole, onaj mali stol, to je napravio naš Tin Gizdavec. Evo dajte njemu plesak. Tu je naša mentorica Maja Prebegović, koja je iz naše općine, njena je, kako se zove, Nika Kraus Jagić, gdje je ta Nika? Nina. Ajde, Nina, ajde Nina, ustaj da te vidimo. Ti si ženica, ne? Je, je, evo ga. Sve pohvale njoj. Imam još jednog mladog nogometaša, ne znam je tu. Tu je. On se zove Lukas Vuković, on je postigao zapažen, ajde, evo, dajte njemu plesa. Tu su ja. On je naš vrsni nogometaš. On je postigao dobar uspjeh, zlatnu i srebrnu medalju na turniru, je tako bilo. Evo ga, mi imamo, evo kao što sam rekao, općina Sveti Đurđ ulaže u mladost naše općine, udruženja, pa sve do završetka studija, ko sport, kulturu, imamo među najboljima školu nogometa, imamo dobre tamburaše mlade, evo ko, imamo sve ono što se tiče mladosti, a imamo i dobar vrtić, evo ga, mi idemo u dogradnje vrtića, imamo 101 polaznik, idemo do gradnje još na 20 djece. Imamo 16 zaposlenih u našem vrtiću, tako ćemo i nastaviti, još ćemo malo povećati. Još jedan put hvala vam na dolasku, a šta da rečem, budite mi živi i zdravi, a to je najbitnije i idemo podijeliti te nagrade, a vidimo se iduće godine u isto takvom broju, ako ne i večer, jer stvarno vas ima puno. Anja Kišić. Sara Vađon. Jana Novak. Alina Škegro. Noa Detelj. Teo Šmer. Karlo Radiković. Rafael Kuharić. Paola Ivančić. Petar Šantavec. David Špoljarić.
još pravi lijepa. Da ti to ruku da Petar Prelog. Ivona Jerković. Imaš manekinka? Lepo sakova, vidiš? Lorena Kežman. Ana Gložinić. Tena Petrošanec. Josip Mlinar. Imaš najljepše ime. Moje Josipe, ajde. Mija Bračko. Elena Gizavec. Lara Borović. Viktorija Žuran. Žurkin, pardon. Teo Crkvenčić. Ti imaš vilo, da ne dovolj? Ivona Vadjunec. Slavo se mi to. Pisao. Yeah. Imamo želje. Antonio Rak. Lana Kraljić. Pitam. A gdje si prodala, gdje sad je? Na informatike. I, kako je bilo? Dobro. Dobro, odlično. Jako dobro. Dobro. Lucija Sukanec. Vidim da mama pravila sam za te prezuru. Onda je bila. Pitam. Hvala. Je tvoja? Evo, možemo sad mentore. Snježana Hranić. Gospođa, prvi štaj. Sima, mama, zvonite, cvijeće cvijetu. Hvala. Elena Kovačić. Često se vidimo, a? Na te duže, ne? Ovak, ne, kanadno. Andreja Kišiček Pepelko. Kanadno mi se, da skonak vidimo. Vjetek. Hvala. Je. Dobro. Lidija Pokos.
čestitam. I mi se često vidimo. Na tijem događajima, a? Ništa se ne smanjili. Jedno sam ja. Jasno se, ajte. Najmo novu prvijedu, da sam malo veći. Lana Šprem. Još mi se da peta što se gledali. Nema je? Nema, kolegice. Nema je. Čujete, mora stati. Ivanka Lazar. Ita, gospođo. Hvala. Izvolite. Hvala. Hvala. Slikica. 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 Ja sam pobeg, ja sam ja prijed, ja imam drugu nogu, ve. Malo te. Ja nema za vami pišati, ve. Nevenka Dožajić. Sonja Đurkin. Političarka, a se vide? Ajde, još jedan put. Dobro, hvala. Valjda ne šmerim. Sanja Pirc. Mogu mi se ovdje da. Opa. Opa. Melita Bontek. Svi su udobni, znam da četiri vrste. Mora biti malo razbaca, ne bih samo monotonom. Edi Bačani. Dado Gres. E, sad možemo ove srednjoškolce. Može. Nina Kraus-Jagić. Nina, čestitam. Izvoli. Ja, tak. Nek mama vidi. A foto tata. Danira Mašinski. Je to dobro? Ja sam to dobro izabrao boje. Ja se. Ja, no, nemoj prosim stajaći kad imam karta prije. Hvala. Tin Gizdavec. Super. To mi je dobro. Je. Dobro. I ovaj sportaš Lukas Vuković. Lukas, čestitam. Dobro. Tako. Gospoda Hižaka, ajde. Ajde. Gospodi Hižak, ko te vidi? Evo. Gospod Hižak ima prave kares. A neko njemo dole, evo njemo, evo dobro, ali jednu sliku likovne kolonije koja se svake godine održava u općini Sveti Đurđ, imamo oko 50-60 slikara, to su slikari amateri, ali oni nam ostave te radove koji su, dok se lijepo aranžiraju, i puno vrede. Evo, Jožek, hvala lijepa, čestitam, izvoli. I kajde, slika se da. I botelja ovdje. Digni malo sliku gore. Još malo, ajde. Evo, hvala, hvala lijepo. I gospođa? Gospođa je još ostala. Gdje, gospođa? Maja. Gdje? Evo sam koju mogu dobiti, koju uvijek, nek si budu da zbavim. Ja sam dvije pripremi koja vam se lijepše vidi. Ova tam. Lijepa? Evo, baš se. To, sigurno? Dobro.
Evo ga. I vama isto jedan mali okončić da vide ga. Jedna lijepa sličica koja bi vam služila. Da se sjetite da ste došli Sveti Đurđ ponovo. I da ste dobili jednu lijepu sliku koju možete staviti u spavaću sobu ako hoćete. Svijeće svijetu. Svijeta vam hvala lijepo. Svijeta vam lijepo. I kveteka. Evo ga. E, hvala lijepa. Gdje smo sebe? Gospodin Ravnatar, evo gdje je? Kao se svi? Moli? Gospodin Ravnatar. Tebe nam doli svijeti, njemu mu doli. Vino. Vino. Evo ga. Gospod Ravnatelj, evo hvala i tebi na dobroj suradnji. Dugi još niz godina, ali mnogi surađivali, ne? I duže, malo, evo malo kraće, to je tako. Evo, hvala ti lijepo. Hvala. No. Aha, ja. A u večernjim satima održan je koncert zvijezde hrvatske estrade Dražena Zečića s nezaboravnim hitovima kao što su Nitko nema dva života i Govore mi mnogi ljudi. Toga nosiš u slavosti, neko drugo iz milosti, koja čuva će ga. Mladarice srca moga, sve što ljubim i što nema, sve je zbog tebe. U subotu 20. travnja program Đurđeva nastavio se u jutarnjim satima likovnom kolonijom na kojoj se okupilo 50 slikara iz Hrvatske i susjedne Mađarske. Održano je i zanimljivo natjecanje u kuhanju kotlića, pa se oko mjesta održavanja širio zamamni miris. U ukusnim jelima uživali su brojni mještani i gosti. Predstavila se udruga uzgajivača konja Sveti Đurđ s atraktivnim programom koji je uključivao i vožnje kočijama. Bio je to svojevrsni povratak u prošlost, kad su kočije bile uobičajeno prijevozno sredstvo. Ljubitelji sporta došli su na svoje odgledavši 20. kolo Županijske lige nogometnog centra Sveti Đurđ, gdje su sudjelovali mnogi mali sportaši od 9 do 18 godina. Večer je prošla u glazbenim ritmovima jer su na pozornicu stali Mejaši, popularni glazbeni sastav koji je podigao atmosferu i zagrijao glasnicu. Održana je pokazna vježba vatrogasne zajednice općine Sveti Đurđ.
U nedjelju 21. travnja svoju su spremnost u spašavanju života i imovine pokazali vatrogasci. Održana je atraktivna vatrogasna vježba u Luki Ludbreškoj. Svi sudionici pokazali su visoku razinu spremnosti. Udruga žena Veliko srce zabavila je gledatelje svojom predstavom, kao i Kerekeš teatar s predstavom Babinjak. No škaj, znate kaj, mene uopće ne zanima vaše mišljenje. Vi, pa vi ste jedna obična selska baba tračara. A ja, ja volim mateka i matek voli mene. U dalekom, dalekom kraljevstvu živjeli su kralj i kraljica. Kralj i kraljica imali su sina jedinca, Kraljevića. Da, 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 i oni su njega silno željeli oženiti. A to je divno. Program se nastavio u ponedjeljak priredbom za djecu Kraljevna na zrnu graška, kazališta Mala scena iz Zagreba. S recitacijom i plesom predstavila su se i djeca dječjeg vrtića Suncokret. Svetoga. Amen. Draga braćo i sestre, zahvalnim i radosnim srcem zazovimo Sina Božjega, gospodara neba i zemlje, koji je uzevši tijelo stanovao među nama. Zato smo se, evo i mi danas, zabrali da prije svete mise blagoslovimo ovaj obnovljeni župni stan. Budi gospodine sa svojim slugama koji su nastanjeni u ovoj kući, oni ponizno moli tvoj blagoslov. Neka ovom domu osjećaju da ih štitiš, kad iz njega izlaze, neka se raduju što ih pratiš, a kada se u njega vrate, budi im dragi gost, dok sretno ne prispiju, u pripravljeno boravište tvoga oca, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima. Spomendan Svetog Jurija pada u proljeće, 23. travnja. Pa je štovanje toga sveca vezano, osim uz konje i druge životinje, uz molbu da Bog po zagovoru Svetog Jurija blagoslovi usjeve i cjelokupna gospodarstva. Tako su se u raznim krajevima uvriježili i različiti običaji, uz ranojutarnje umivanje u cvijeću, u nekim krajevima bi se pravili vijenci od trava i cvijeća, pa bi se njima ukrašavale glave životinja.
drugdje su se cvijećem kitili pragovi i štokovi prozora i vrata. I Sinu i Duhu Svetomu, kako bjaše na početku, tako i sada i vazda u vijeke vijekova. Amen. Molitva Svetom Juriju. Dolazimo, Bože, u Tvoj sveti dom. Hvalu ćemo dati Tebi, Bogu svom. Slaveć Svetog Juru, zaštitnika svog. Moleći se svecu, zaštitniku svom. Pod zaštitu Tvoju stavljamo se mi, nadajuć se smjerno Tvojoj pomoći. Pogledaj na sveće sa nebesa Ti, zaštitu nam pruži svojom ljubavi. O sveti Juro, zaštitniče naš, molitvu čuj nam, usliši nas. Amen. U utorak 23. travnja, biskup u miru, monsignor Josip Mrzljak, blagoslovio je obnovljenu župnu kuću te predslavio svetu misu u župnoj crkvi. Uz domaćeg župnika Ivana Žmegača, dekana Ludbreškog dekanata, u koncelebraciji domaćih svećenika. Uzvišeni gospodine biskupe, s posebnom radošću vas pozdravljam u ime cijele župne zajednice, u ime prisutnih gostiju, hodočasnika i u svoje osobno ime, te vam želim srdečnu dobrodošlicu u našu župu povodom Đurđeva, blagdana svetog Jurija, zaštitnika crkve i župe. Gospodine biskupe, veselimo se što ste danas među nama, što ćete predvodite ovo svečano ehorisijsko slavlje. Pozdravljam sve svećenike iz našeg dekanata i okolice, vršiteljice, goste, uzvanike, vatrogasce i dobročinitelje ove župe. Pozdravljam predsjednika općinskog vijeća, gospodina Damira Grgeca, sve vijećnike općinskog vijeća. Pozdravljam našeg načelnika, gospodina Josipa Janija, i drago mi je da ste danas među nama, zato gospodinu načine koji svim vijećnicima te žiteljima ove općine čestitan dan općine. Drago mi je da mogu danas pozdraviti sve vas, moji župljani, sve vas, dragi vjernici, hodočasnici i štovatelji svetoga Jurija i susjednih župa našeg dekanata i nekolicino vjernika, prijatelja župljana, drage mi župe svetog Josipa Banfica iz Varaždina. Svima vam želim dobrodošlicu te vas pozivam da zajedno pjesmom i molitvom slavimo svetog Jurija ovim ehoristijskim slavljem. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Pozdravljam vas pozdravom Isusa uskrsnuloga. Mir vama. Zahvaljujem novim riječima pozdrava gospodina župnika i ja svima vama čestitam ovaj današnji blagdan, evo dan župe, dan općine. Vi danas slavite svoj imendan kojega vam od srca čestitam, a najljepša čestitka biti će zaista ova sveta misa, ova molitva. Gospodine, smiluj se, Gospodine.
Draga braćo i sestre, dragi vjernici, nazvao sam vas vjernici. Danas smo ovdje zato jer vjerujemo. Što vjerujemo? Kome vjerujemo? Odakle nam vjera? Pa to je nešto što smo baštinili iz svoje obitelji, naših roditelja, naših baka, djedova. To je neka tradicija u našem hrvatskom narodu skoro 14 stoljeća. Mi moramo doći do onoga trenutka kada ćemo kazati, ma sada ne vjerujem zato jer je to baština u mojoj obitelji, jer su mi to tako naučili roditelji, otac, majka, baka, djed, nego sada vjerujem jer je to moje. To je moja vjera. Ako bismo mi možda gledali svijet u kojem mi živimo i kažemo da je napredan svijet, ma kako? Ako se ubijamo, ako ratujemo, ako se bojimo velike svjetske kataklizme o koje možemo i ovih dana slušati i čuti, da li je to onda taj napredni svijet? Ili je napredni onaj svijet u kojem Isus govori da je on došao donijeti mir? I zato njegov prvi pozdrav nakon uskrsnuća je bio mir vama. On donosi mir čovjeku. On ne poziva na neke sukobe osim o sukobu protiv zla. Tu se treba boriti. Protiv svakog zla se treba boriti, protiv grijeha, protiv mržnje, protiv svega onoga što ljudski život čini da jednostavno nije dobar život. I zato itekako upravo u tom pozdravu uskrsnom mi gledamo i imamo svoj program u životu kada želimo širiti Isusov mir. Mi štujemo svece zato jer vjerujemo oni su prošli naš ljudski život, oni su izdržali kušnju vjere, oni su proslani u nebu, ali oni su s nama. Oni žele nama pomagati svojim primjerom, ali i svojim zaštitom. Zato se mi njima obraćamo molitvi, moleći da i nas podrže na tom putu vjere, da zaista radosno idemo ovom zemljom, ovim našim životom, te prispijemo upravo u radosti Isusa uskrsnuloga i živoga. Amen. U svečanoj sali u zgradi općine održana je svečana sjednica općinskog vijeća, na kojoj su se okupili brojni uzvanici, a čestitke je svim mještanima uputila i zamjenica župana Varaždinske županije Silvija Zagorec. Thank you.
Ispred društvenog doma, dijelić svog programa, pokazale su ludbreške mažoretkinje, koje su zadivile gledatelje. Molim vas da minutom šutnje odamo počast svim preminulim vijećnicima općine Sveti Đurđ, kao i braniteljima u Domovinskom ratu. Nekim je vječna hvala i slava. Sonce naše, zlatna roža, ti si dobro vsakom, svetiš bogatašu kak i siromaku. Vsakom ti daš veselja, čoveko i cveto. Grej nam brege, darodijo, gosto vsegorice. Grej nam daleka rovna polja, da budost šenice. Kruha dej i za nas bogce, kak i za bogataše. Sveti pred naša vrata, zgrej i srce naše, da bu čovek jen drugoga mel rad kak brata. Sveti nam ti, žarko sveti, sonce naše, roža zlata. Sunce, sunce, sunce.
Ova predivna podravska narodna pjesma svima je vrlo poznata. Po prvi puta ju je danas izveo domaći kut Jure Lončarić iz Hrženice u pratnji solistice predivnog glasa gospođe Tamare Korune Klesar. Dragi i uvaženi gosti, dobro nam došli. Iza ovih naših pitomih, ali oblačnih brežuljaka, negdje se probijaju te zrake hladnog proljetnog sunca koje željno iščekujemo. Kaže jedna lijepa uzrečica da sunce nije uvijek tu da nas obasija, ali nas može naučiti kako da sjajimo čak i u njegovoj odsutnosti. Sunce ne obećava da će svaki dan biti dobar, ali obećava da će svaki dan biti nov. Na nama je da ovaj dan učinimo novim i boljim. Vi ste ga, dragi gosti, svojim dolaskom učinili upravo takvim. Nadamo se da ćemo biti domaćini koji će barem odsjajem jedne zrake sunca ili pak kapljice kiše ostaviti vam traga. Na blagdan našeg sveca zaštitnika, svetog Juraja, poseban pozdrav upućujem. Gospodinu Predragu Štromaru, našem saborskom zastupniku. Gospodinu Dubravku Biliću, također saborskom zastupniku te gradonačelniku grada Ludbrega. Pozdravljam i zamjenicu župana Varaždinske županije, gospođu Silviju Zagorec. Našeg domaćeg načelnika općine Sveti Đurđ, gospodina Josipa Janija. Pozdrav predsjedniku vijeća općine Sveti Đurđ, gospodinu Damiru Grgecu i ovdje prisutnim vijećnicima. Pozdravljam sve načelnike, gradonačelnike i predstavnike općinskih vijeća naših susjednih općina i gradova i želim im srdačnu dobrodošlicu. Pozdrav upućujem i gospođi Mirjani Jerbić, ravnateljici gradskog društva Crvenog križa Ludbreg. Ovdje je i naš župnik, velečasni Ivan Žmegač, kojega također lijepo pozdravljamo. S nama je i ravnateljica našeg dječjeg vrtića Suncokret, gospođa Tihana Ledenko. Pozdrav dobrodošlice želim i ravnatelju naše osnovne škole, gospodinu Mariju Bonteku. Ovdje su i novinari, predstavnici medija, različitih udruga, mjesnih odbora, vatrogasci te društva žena s područja općine Sveti Đurđ, kojima također upućujem radostan pozdrav. Sigurno su naši govornici već pripremili svoje svečane govore, pa evo zovem prvog predsjednika općinskog vijeća općine Sveti Đurđ, gospodina Damira Grgeca, da nas izvijesti o radu općinskog vijeća, njihovim odlukama, realiziranim i planiranim investicijama. Izvolite. Poštovana vijećnice, poštovani vijećnici, cijenjeni uzvanici, dobrodošli na svečanu sjednicu povodom dana općine Sveti Đurđ i dana župe Svetog Jurija. Pozdravljam i našeg načelnika gospodina Josipa Janija te našeg župnika gospodina Ivana Žmegača. Čast mi je zadovoljstvo ime općine i općinskog vijeća i svoje osobno ime uputiti srdačnu dobrodošlicu svim našim današnjim gostima, predstavnicima, udrugama i mještanima naše općine. U kratkom govoru želio bih reći nekoliko riječi o tome što smo radili u proteklom razdoblju u cilju sveukupnog društvenog i gospodarskog napretka naše lokalne zajednice. Od prošle svečane sjednice imali smo ukupno 10 sjednica općinskog vijeća na kojima smo raspravljali i donosili odluke bitne za razvoj naše općine. Gotovo sve odluke kao i proračun za ovu godinu donesene su jednoglasno. Donošenjem proračuna za ovu godinu osigurali smo sredstva za brojne projekte kojima želimo osigurati veću kvalitetu života svih naših mještana. Nastavljamo sa izgradnjom i održavanjem objekata komunalne infrastrukture,
održavanje javne rasvete, planuje šetnice uz rijeku Plitvicu, izgradnja staza i ograda na grobima, pješačko-biciklističke staze u naseljima uz županijsku cestu itd. Ulaganje u mladost i obrazovanje je budućnost naše općine, jer samo mladi i obrazovani ljudi u budućnosti mogu biti glavni nositelji razvoja naše lokalne zajednice, te nastavljamo sa sufinanciranjem osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja. Osigurali smo isplatu subvencija poljoprivrednicima, obrtnicima, kako bi potaknuli daljnji razvoj poljoprivrede, gospodarstva i poduzetništva na području naše općine. Demografskim mjerama nastojimo pomoći roditeljima i tako najmlađim osigurati preduvjete za daljnji rast. Smanjili smo cijenu sufinanciranja roditeljima, znači djece u vrtiću, a mladim obiteljima povećali iznos sufinanciranja kupnje ili adaptacije stambenog prostora. Želio bih izraziti optimizam da se naša općina nalazi na dobrom putu, da nam svima u narednim godinama bude bolje, da poboljšamo svoj životni standard i stvorimo preduvjete za još brži razvoj naše lokalne zajednice. O projektima će svakako nešto više reći naš načelnik, ali istaknuo bi jedan. Sigurnost naših mještana, a pogotovo djece, jedan je od naših prioriteta. Rezultat toga je prvi semafor u našoj općini, pošto znate, imamo 4 rotora, morali smo neke promijeniti, u naselju Karlovec-Ludbreški. Problem brzine u naselju imaju, nažalost, sva naselja naše općine, ali ovo je samo početak povećanja sigurnosti u prometu, a to zahvaljam najviše našem županu, koji danas, nažalost, nije ovdje, Stričako, Županijske uprave za ceste i mojem kolegu vijećniku Ivanu Stančin, koji je, znači, bil jedan od, znači, ovoga organizatora i ovoga, da smo taj uspjeli projekat i dovršiti do kraja. Nije još 100% gotov, ali evo, nadam se da bude i proradili. Ovom prilikom se želim u ime općinskog vijeća zahvaliti svima koji su protekle godine radili na napretku općine Sveti Đurđ i svima koji su doprinijeli da bi naša općina bila mjesto ugodnog življenja. Na kraju želim svima vama još jednom zahvaliti na dolasku, a našim mještankama i mještanima čestitati dan općine i dan župe Sveti Juraj, a onima koji danas slave imendan, sretan imendan. Hvala. Godina je brzo prošla, u očima nekih to je samo još jedna građanska godina, no za našu malu općinu je značajna svaka. A nešto više o tome čućemo od našeg načelnika, gospodina Josipa Janija. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, sve vas skupa pozdravljam. Koristim prigodu da vam se svima zahvalim na dolasku, lijepo vas je vidjeti tako velikom broju na općini Sveti Đurđ. Evo ga, želim vam ugodan boravak, da se dobro provedete, dobro zabavite. Mi ćemo vas zabaviti s našom pjevačicom Tamarom, našim glazbom, limenom glazbom, sve imate na ponudi, a postoji drugi dio. Evo ga, ja ću se malo osvrnuti na rad općine u proteklih godinu dana, napravit ću jedan mali rezime općine od zadnjeg dana općine Đurđeva pa do ovog današnjeg. Evo ga, neke stvari su realizirane, neke ćemo pokrenuti i pokrenuli smo, tako da mi kao mala općina, kao i svi načelnici, znate da se borimo, da mi imamo neki rivalitet među nama, da svaki želi da postigne čim više, a nama svima je da tome da se ne falimo previše, onda je onome drugome žao, je tako? Evo, imamo novi rotor u naselju Rženica, to je 4. rotor u općini Sveti Đurđ, tu moram zahvaliti gospodinu županu koji je prije 3 godine ili 2 godine obećao da će se taj rotor napraviti. To je jedan cesta koja prolazi kroz naše naselje Rženica, to je jedan koridor koji spaja općinu Sveti Đurđ i susjednu županiju Međimursku. Bilo je puno problema, evo mi smo to realizirali, zajednička investicija Županijske uprave za ceste i općine Sveti Đurđ, rotor je tu, vrijednost investicije više od 200.000 eura. Evo ga, još jednu investiciju moram spomenuti, tu je još jedan sportski centar koji smo napravili u Luki Ludbreškoj, to je malo nogometno igralište sa košarkaškim igralištem, jedan lijepi centar gdje svi mještani općine Sveti Đurđ mogu koristiti to igralište. Lak izvor izašane u susjed sa svojim participacijom, kao i općina je tu se priključila. Tu je još jedna prilazna cesta. Ta prilazna cesta bila je uvjet dobivanja građevinske dozvole za naš starački dom kojega smo mi upravo ovih dana pokrenuli realizaciju, počelo se kopati, investicija će biti negdje za godinu dana gotova. To je bila cesta koja je bila i uvjet da se dobije građevinska dozvola. Tu još moram spomenuti od Ministarstva regionalnog razvoja,
Evo, ministarstvo regionalnog razvoja, neka sredstva su nam dodali, napravili smo, imamo dva romska naselja, pa smo mi njima napravili i javnu rasvjetu, tako da naša policija može u miru intervenirati i napravili smo im jednu spojnu cestu. Ali evo, dobra suradnja sa svima u Republici Hrvatskoj mora biti dobra. Tako je rekao i gospodin Plenković, budite se dobre, oni su naša isto vrijednost. Ne? Da, nakon dugi niz godina, konačno je općini vraćeno parkiralište ispred osnovne škole Sveti Đurđ, evo mi smo ga i asfaltirali, uredili, ono se evo sad služi svojoj namjeni. Tu je još proširenje županijske ceste, evo je rekao sam i spomenuo, dobra suradnja županijske uprave za ceste, županije Varaždinske, evo je gospođa Silvija, županom, tu nema politike, ali mi dobro surađujemo i napravili smo evo jednu spojnu cestu, proširili cestu koja prolazi naseljem Sveti Đurči, spaja naselje Obrankovec, proširili smo cestu sa biciklističkom stazom, evo opet će, budući da tu puno, dosta je veliki promet, puno kamiona prolazi, ali ćemo s tim malo usporiti promet i normalno osigurati svima onom koji prolaze tom cestom i ograničiti, znači, brzino, ono što je spomenuo moj predsjednik, prvi rotor u općini Sveti Đurđ, evo to je županijska uprava za ceste, zaslužna... Semafor, to je zaslužan župan Varaždinske županije i naš vječni gospodin Stančin, koji je negdje tu, ne vidim ga, ali ovoga, oni su tu forsirali jer dosta je tu, jer to je isto jedan veliki koridor koji prolazi od Velikog Bukovca prema Malog Bukovca, Velikog Bukovca, pa se spaja na Sveti Đurđ i onda idu kamioni prema autoputu. Pa tako da se i tu ograničio promet radi sigurnosti. Naš dječji vrtić dobro radi, evo sve pohvale našoj voditeljici, to jest ravnateljici Tihani Ledenko, evo moramo ju pohvaliti. Dajte jedan pljesak, ona je jučer osvojila 3 zlatne medalje i ide... I nećemo je vidjeti, sigurno tjedan dana ide na natjecanje sa svojim mažoretkinjama, ona inače vodi mažoretkinje grada Ludbrega. Konačno je i grad Ludbreg prepoznao njene vrijednosti, pa su ove godine udjelili cvijeće i tako dalje. Ona je naša ravnateljica, naša vrijednost, evo, 3 zlatne medalje, tako, i idu Nizozemsku, evo ga. Sve pohvale moje ravnateljici koja dobro vodi naš dječji vrtić, a i ona je, evo, danas imali ste prilike vidjeti te što su mažoretkine iz grada Ludbrega. Tada, znate, malo je naših, ali opet je mi koristimo više nego grad Ludbreg, hvala. Jer tu im je ljepše, vjerojatno. Tu smo na naš dječji vrtić instalirali solarnu centralu. Solarnu centralu je općina sama financirala. Uredili smo botanički vrt, uredili smo okoliša oko našeg vrtića, one imaju puno igrala, evo imamo 101 polaznik dječjega vrtića. Evo, predsjednik je spomenuo da smo spustili cijenu boravka djece u dječjim vrtićima, u našem dječjem vrtiću, evo oni su sad, interes je veliki pa ćemo ići na proširenje. Pred nama je jedno novo investicijsko razdoblje, evo rekao sam, dom za starije i nemoćne sa smještanim jedinicama, naš dom za starije osobe je dom koji je od prve kategorije nadalje. Znači tu će naći mjesto 50 korisnika, znači to su ljudi od prve do nadalje kategorije, bit će 25 zaposlenih, to je po takav je uvjet, mi sami kao općina ćemo isfinancirati taj dom, vrijednost investicije je za sada 1 000 000 eura. A onda ćemo tokom godine pokrenuti i javnu nabavu za namještaj, tako da u ovo doba iduće godine bi taj dom trebao biti gotov i normalno krenuti u puni pogon, samo je na onaj divo na nama da se spiše način, da se to sve uredi. Evo, u toku je i javna nabava za energetsku obnovu krovišta i termofasade na društvenom domu Sveti Đurđ. Evo, nama je ostao još taj jedan dom, imamo i 9 koji nije energetski obnovljen, mi ćemo i to napraviti. Evo, čim završi javna nabava, mi ćemo pokrenuti tu investiciju. Dobra suradnja općine Sveti Đurđ sa vatrogascima, jako dobro, imamo možda i najbolje vatrogasce u županiji Varaždinskoj, sve povola
Vatrogasna zajednica, svi 6-9 dea dobro radi, imali smo priliku u nedjelju vidjeti, evo ga, ne daj Bog da se dogodi kakav požar, znate sami da se dogodila dva velika požara, jedan je bio rastrovan, jedan je bio u Velikom Bukovcu, evo naši vatrogasci su pokazali kako bi to bilo da se tu u našem mjestu dogodi takav požar, budući da u Luki Ludbreškoj ima jedna takva slična pilana, evo, sve pohvale njima, civilnoj zaštiti, Crvenom križu, policiji, svi su odrabili dobro taj posao i pokazali našim mještanima ono što uvijek govori da mogu mirno spavati, da imaju tako dobre vatrogasce, civilnu zaštitu, policiju, svi oni koji se vežu na takve elementarne nepogode. Njima velika hvala i ja kao načelnik dok sam tu sa ovim svojim timom uvijek ćemo ulagati velika sredstva u naše vatrogasce. Rekao sam, oni su jako bitni, u svakom trenutku ih možete računati na njih. Sve povale njima, a imamo i mi naše sportaše koje smo isto, evo ga, imamo dobru školu nogometa koja je pokazala ovih dana centar Sveti Đurđ gdje se uključilo nama i naselja sa Ludbreškog područja, Hrcusko i Poljanec, tako i oni su se nama podučili, imamo dobru školu nogometa, imamo puno mladih, dobro igraju, dobre i rezultate imaju, ali evo ga, samo ono što je najbitnije, općina ulaže i velika sredstva u njih, financijska sredstva, oni su dobri i mi ćemo njih nade pomagati. Još tu mogu spomenuti da općina Sveti Đurđ ide u nabavu novog navalnog vozila za naše centralno društvo, vatrogasno Sveti Đurđ, vrijednost investicije je negdje oko 300.000 eura. Evo, mi ćemo raspisati javnu nabavu i probati to vozilo nabaviti kroz leasing i nešto slično. Imamo dva vatrogasna društva koja nemaju adekvatne prostore, tako ćemo u Sesvetima Ludbreškom raspisati natječaj i krenuti izgradnju novog vatrogasnog doma, budući da čekamo da se raspišu natječaj i da Republika Hrvatska i pomogne tim ljudima koji nemaju još te vatrogasne domove, da se to napravi, ali mi ćemo vjerojatno, ako neće biti natječaj, sami urediti taj prostor vatrogascima i Sesveta. Imaju mlade ekipu, dobre ekipu, dobro rada, imaju dobre rezultate i treba da se pomogne financijski. To je još jedno vatrogasno društvo, to je Komarnica, Ludbreško, malo selo, najmanje u našoj općini, ali ima dobre vatrogasce. Šta reći, nadalje očekujem dobru suradnju sa županijskom pravobraniteljstvom, sa županijom, sa saborskim zastupnicima, HEP-om, svima onima koji su bitni da nam recimo sve funkcionira onako kako si mi zaželimo, a rekao sam uvijek na svaka participacija od određenog ministarstva, to isto očekujemo normalno od novih saborskih zastupnika da nas nazovu kad je vrijeme da mi zadnje trenutno stisnemo gumb i da budemo prvi tam kad se deli novac iz Republike Hrvatske. Tu moram još spomenuti jednu stvar, raspisao se natječaj za ovoga, još jedno malo nogometno igralište u Karlovcu Ludbreško, mi ćemo to isto urediti, oni imaju najjači turnir u malom nogometu, pa ćemo mi njima i napraviti taj nogometni centar sa ili umjetnom travom ili gumenom podlogom, tako da i oni imaju taj dio. Još jedna stvar, tu je evo gospodin Bilić iz grada Ludbrega, krenula je ponovo ideja da se krene u realizaciju. Znači, aktualna je tema opet aglomeracija Ludbreg, gdje se toj aglomeraciji priključuje općina Sveti Đurđ i općina Martijanec. Nadam se da će sad taj dio proći, budući da smo mi već prije par godina imali i građevinsku dozvolu, ali neko nije htio ili valjda nije bilo tako dobre volje, ali nismo imali tak jake igrače u Ludbregu, a sad imamo. Imamo saborskog zastupnika iz Ludbrega. Evo, to je jedna velika obveza da oni na 4 godine bude saborski zastupnik. Gospod Bilić, krenite. Gospodina Štromara budemo koristiti za druge stvari. Gospodina Štromara budemo koristiti za druga ministarstva. Evo, puno je ovih dana obećano od strane svih onih koji su se kandidirali za Sabor. Nadam se da će bar dio toga biti realizirano. A šta je bitno za ovaj naš kraj? Krenimo od županije Varaždinske, od granice Slovenije, Varaždin, Ludbreg, Koprivnica. Podravska brza cesta. Ako slušate, ako gledate, ako pratite, ja pratim ova financijska ulaganja u drugim dijelovima Hrvatske. Ovdje je 200 milijuna, ovdje je 100 milijuna, ovdje je 70 milijuna, pa dajemo. Evo, to ja vama govorim, dvojici.
Na vama je da pokrenete tu investiciju, da se krene projekt na tome. Mi znate koliko se tu sela vodi, kakvi su tu problemi. Nama staju rastrgane ceste i nikad drugo sam se ljudi žale, a niko nije do sad to pokrenuo da se bar projekat napravi. Da se bar projekat napravi pa da se ide pokrenuo se sa tim malim, to su mrvice. To mi to jedan član uprave govori o nekim milionima, to su mrvice. To su sve mrvice prama, kaj znam, 200 miliona našicama eura govorim. Zato je taj dio jako bitan. Još jedna stvar je jako bitna, mi imamo na našem području tu od Malog Bukovca Velikog i tu imamo puno tih šljunčara. Naš šljunak je postao izvozni proizvod Republike Hrvatske. Taj šljunak se tu nama staje zapuštene grabe, on se izvozi u Mađarsku, Sloveniju, Bosnu i Hercegovinu, jadno i žalostno. Nama ostaje ništa od toga, mi od toga nemamo baš nikakve koriste. Tu su načelnici koji se vežu na to, to su mrvice isto. A ceste nam ostaje rastrgane, zabadao se županijska uprava za ceste trudi, župan se trudi da se to nešto malo asfaltira, to vam je sve mrvica prema onome, to se sve uništava, to treba pokrenuti jednu cestu kao što je strane Međimurja koja prolazi od Maloga Bukovca do Velikoga, do općine Sveđu Martjanca i da se spoji na cestu. Onda je bila to druga pjesma. Evo s one strane dobro, u Međimurju je to napravljeno, tam je ok, tu bi to trebalo pokrenuti isto, evo to je isto vaš zadatak. Gospod Štromar, gospod Biliš, da i to realizirate. Još moram spomenuti da općina Sveti Đurđ nije podigla porez na dohodak, mi smo ostavili onaj dio 20%, nismo prirez našim ljudima, znate i sami da je ukinut, nismo stavili porez na dohodak na veći iznos, nek naši mještani od 1.1. imaju bar ti par eura veće plaće, pa općina neće od toga imati neke velike. Općina Sveti Đurđ ima porez na dohodak, je bio negdje vam oko 56 tisuća eura na godinu, pa ajde, nek si ti ljudi tu uzmo, pa ipak je veseli. Da ti neko da za, kaj znam, novu godinu, gospođi Sili, kaj znam, da si kupi neko zlatninu za kakvi 100-200 eura, bilo je veselo. Tako vam to ide, je. To uvijek morate u materijalnom smislu pretvoriti, ne? Evo ga, moram se zahvaliti svojim djelatnicima, Gornjeg i Donjeg doma, vijećnicima, predsjedniku i svima oni koji su radili sa općinom Sveti Đurđ na dobroj suradnji. Čestitam i saborskim zastupnicima, bivšim i sadašnjima. Oni su čuli svoju obvezu kaj moraju napraviti. Još moram spomenuti jednu osobu koja je danas tu među vama, nismo je pozdravili posebno. To je gospodin Slavek Blagaj. Ajde, dajte se podignite, a vas malo jedan plesak. Gospod Blaga je inače moj mentor bio tam negdje 90. 2000. godinama. Kad je on je inače bio obrtnik poznati poduzetnik i on je dijelio pristupnice za HDZ. I već je došao do mene, veli, Jožek, ti boš HNS. Tebe vam bi trebali. Evo ga, da nije bilo njega i HNS-a, danas ne bi bilo niti jučer vlade, je tako? Evo, čestitam svim mještanima općine Sveti Đurđ, županima župe Sveti Đurđ, našemu župniku i svima vama koji ste iz naše općine, sretan dan općine, svima oni koji slave imena, čestitam imendan. I još dam da spomenem jednu stvar što sam zaboravio. Do sad je u saboru svirala himna Kamen, krš i maslina. Evo, ja predlažem da sad svira koruza, pšenica i raki, a može i vino. Hvala lijepa. Zakonima prirode vidimo i sami ovih dana, barem što se vremena tiče, ne možemo zapovijedati tako i našem ljudskom srcu. Zadovoljno nikad posve nije, osobito ako je u pitanju predivan osjećaj ljubavi, koji je od svih osjećaja najtopliji. Još ako je i najiskreniji, nema sretnijih od nas. Glasni zvuk tambura pod vodstvom profesora Tomislava Cvrtile i zvonki glas Tamare Korune Klesar i pjesma Ja ljubim. Na svijetu ima mnogo žena, ljepota gleda odasvud,
srce traži samo jedno, za jednom čežnja puni grud, zaljubit ćeš se iznenada i krvca u tvom srcu vri. I cijeli svijet je divan tada, ostvareni su sretni sni. Ja ljubim, jer strune srca glasno poje. Ja ljubim, jer sreća krasi život naš. Ja ljubim, jer tako hoće srce moje. Hvala ti srce, što ti za osjećaj taj znaš. Na svijetu ima mnogo žena, ljepota gleda oda svud, a srce traži samo jednu, za jednom čežnja puni grud. Zaljubit ćeš se iznenada i krvca u tvom srcu vri. I cijeli svijet je divan tada, ostvareni su sretni sni. Ja ljubim, jer strune srca glasno poje. Ja ljubim, jer sreća krasi život naš. Ja ljubim, jer tako hoće srce moje. Što ti za osjećaj taj znaš? Nakon ovih dirljivih nota, čas mi je pozvati našu zamjenicu župana, gospođu Silviju Zagorec, da nam prenese i pokoju županijsku novost. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, dragi domaćine, redom i čašću, kao što vas je voditeljica na početku pozdravila, sve vas skupa srdačno pozdravljam u ime župana, u ime predsjednika županijske skupštine i u svoje osobno ime. Lijepo je danas biti ovdje s vama i uvijek se rado odazovem u općinu Sveti Đurđ, jer nije mi potrebno ni 100 ni 200 eura, jer sve to može zamijeniti prekrasan osmijeh načelnika Janija. Posebno me razveseli evo i plava kravata i ona kad je spomenuo u govoru, ali mislim da ste se svi to zapamtili, rekao je jednu rečenicu: ako još budem tu. Pa načelniče, dogovorili smo se bar još 3 mandata. Općina Đurđ je općina dobrih, dobrodušnih, gostoljubivih ljudi, marljivih i vrijednih. Imate i vlada zaista jedno pozitivno okruženje, a to zahvaljujući općinskom rukovodstvu koje osluškuje potrebe svojih ljudi, svojih žitelja, svojih mještana, potrebe udruga i zajednički zaista kreirate, možda je sad i to malo nezahvalna riječ, ali zaista kreirate politike, odnosno promišljate kako svima vama da vam jednostavno bude bolje i kvalitetnije i za vas i za vašu djecu. U svemu tome, a kao što je načelnik spomenuo i predsjednik općinskog vijeća, zaista imate veliku podršku županije. Ja sam danas čula jednu na danu Krapinsko-zagorske svečanoj sjednici Krapinsko-zagorske županije jednu rečenicu gdje je rekao jedan saborski zastupnik: mi smo županija koja ima rep i glavu. Ja to s ponosom mogu kazati za Varaždinsku županiju, da smo mi županija koja ima rep i glavu, županija koja ima viziju i županija koja je uspješna. Ali da bi to mogli biti, mi moramo imati jedinice
lokalne samouprave, općine i gradove i upravo je općina Sveti Đur primjer uspješne općine. Koliko su općine uspješne, toliko smo i mi kao županija u cjelini uspješni. Imamo svoj identitet, imamo prepoznatljivost. Mi na sjeveru smo samozatajni ljude, ali smo ponosni, hrabri i ne odustajemo i nema tog izazova kojeg mi ne možemo savladati. Varaždinska županija, a to je načelnik spomenuo, prije 2 godine kad je župan ovdje bio na svečanoj sjednici, obećao je rotor, ali uvijek ta riječ obećanje pa politika uvijek zvuče onak nezahvalno, a obećali su. Nije poanta obećavati, treba komunicirati i izvršiti. 530 tisuća eura je uloženo na području ove općine protekle godine i 180 će biti ove godine od strane Županijske uprave za ceste Varaždinske županije. Zaista imamo sluha jer sigurnost djece, vas mještana, građana ne smije biti pod upitnikom. Također ulažemo i u obrazovanje. 60 tisuća eura je uloženo u osnovnu školu Sveti Đurč, u asfaltiranje prilaza, kupovanje računala, a isto tako instalirali smo i fotonaponsku elektranu na krov od 25 megavata. Jer želimo kao županija biti samoodrživi, samodostatni i energetski također samodostatni, jer zaista živimo u izazovnim vremenima, nepredvidivim vremenima i ako se na koji način možemo olakšati, da pače učinit ćemo to. Ono što me posebno veseli, ovo je općina, kao što sam spomenula, vrijednih, marljivih, samozatajnih poljoprivrednika. Drago mi je da koristite naše potpore za dodjelu bespovratnih sredstava iz poljoprivrede. Natječaj je otvoren već mjesec dana, iznosi 900 tisuća eura, pa evo pozivam sve poljoprivrednike da se prijave na naš natječaj. Sve počinje i završava s ljudima. Najstarije dobrovoljno vatrogasno društvo u ovom području Europe, osnovano na selo, je upravo DVD Hrženica koja je prije 2 godine proslavila 150 godina. Ja kad sam postala načelnica stožera, nakon 3 mjeseca, prvi susret i da shvatim pojam načelnice stožera je bila pijavica u Hrženice. I tad, sada ne velim da nikoga ne omalovažim, ali ta šačica hrabrih, vrijednih ljudi koji su ostavili sve svoje doma i na telefonski poziv su došli braniti tuđu imovinu, tuđe živote, to je zaista hvale vrijedno. Ali sad, samo da ne izdvajam DVD Hrženicu, znači svih 6 vatrogasnih društava, zaista djeluju kao jedna cjelina, vi ste svi dobrovoljci i zaista žrtvujete puno svog slobodnog vremena da bi bili društveno korisni. Ono što je također bitno, to su udruge. One su promotori, one čine identitet ove općine, a u konačnosti i Varaždinske županije. Ja vam od srca čestitam na svim postignutim rezultatima, na svim investicijama koje ste sproveli, koje imate u planu. Na podršku Varaždinske županije možete računati i zapamtila sam si da je načelnik dao samo jedan nalog županiji, a 6 saborskim zastupnicima. Tako da oni će također to odraditi i jednostavno idemo promišljati zajedno, idemo raditi u interesu svih nas, svih vas, jer jedino kroz zajedništvo možemo zaista napraviti velike stvari. Ako želimo promjenu, mi budemo ta promjena. Hvala vam i čestitam svim koji slave imendan, želim im sretan imendan. Još jedan put vam čestitan dan općine i blagdan vašeg zaštitnika župe. Hvala vam. Kao završetak svečanih govora, molim da mi se ovdje pridruži
puno puta spominjan naš saborski zastupnik gospodin Predrag Štromar, koji će zasigurno dati zaključak svojim obraćanjem. Izvolite. Hvala lijepa. Uvaženi i cijenjeni gosti, uzvanici, dozvolite mi da najprije našem načelniku, predsjedniku vijeća, svim vijećnicama i svim vijećnicima zaželim sretan dan općine i zaštitnik župe Sveti Jure. Mislim da je ovo jedan prekrasni zaštitnik kojega slavi nekoliko općina u našoj županiji. A zašto je prekrasan? Zato jer dolazi u proljeće, kad se sve budi, kad dolazi novi život, kad počinje sjetva i kad razmišljamo već sad i moramo puno raditi, a razmišljamo o plodovima koji će nas dočekati u jesen. Načelnik je iznio toliko projekata u prošloj godini dana koje je odradio. Uglavnom su to projekti koji su infrastrukturni, koji se grade, koji se vide, ali najbitnije je da on to radio sa svojim ekipom, sa svojim timom, za ljude koji žive u ovoj općini. Ja vidim koliko je tu potencijalno novih laureata koji će danas dobiti nagrade. Te nagrade će dobiti ljudi, dobit će mladi, dobit će srednje starosti, dobit će oni u poznim godinama, ali dobit će ljudi. Znači, razmišljamo i sve to radimo za ljude. Mi smo u ovoj općini imali jednog vijećnika koji je radio jako puno za ovu općinu i nažalost preminuo je. Ja bih molio da odamo počast Zoranu Kuljniću sa minutom šutnje i zahvalimo mu sve što je napravio kao općinski i županijski vijećnik. Neka mu je vječita slava i hvala. On je pomagao načelniku, bio je uporan i puno se napravilo, ne samo ovdje na teritoriju općine, nego u jednoj enklavi na Gracima, gdje uglavnom većina ovdje prisutnih stanovnika i ljudi ima svoje vinograde, svoje kleti, ima jednu tradiciju. Tradiciju da tamo dolazi, da tamo uzgaja vinovu lozu i uzgaja vino, što je uz ovaj posao koji tu imaju ljudi, uz ovu poljoprivredu, uz redoviti posao, stvarno se mora prihvatiti ta vrijednost koju dodatno daju svojim radom i ti ljudi su marljivi. Ljudi iz Svetog Đurđeva su izuzetno marljivi, puno rade. I na svim onim zadacima koje smo dobili, Dubravko Bilić i ja, Dubravko kao budući saborski zastupnik, ja kao sadašnji i možda budući, ako odradimo i izaberemo vladu i konstituiramo se, sigurno da preuzimamo puno toga na sebe. Ali vrlo brzo su još neki izbori, a da bi neko imao snagu u parlamentu, onda mora imati i izvornu snagu od ispod. Opet od ljudi. I treba imati glasove da bi bio jači i čvršći gore i mogao jače i bolje pregovarati. Ja se nadam da ćemo Dubravko i ja stvarno imati snagu. Ja znam da je Dubravko priklonjen tome da se oformi vlada. Ja isto, ali dobro, na neki način ćemo zajedno sve odraditi i boriti se za ovaj kraj, za ovu našu općinu, Sveti Đurđ, za našu županiju i sjever Hrvatske. Vi samo i dalje budite toliko radišni, toliko se trudite, a vi načelniče i općinsko vijeće i svi suradnici i dalje ih nagrađujte i cijenite ono što su oni učinili. Svim
Jurekima, Jurama, Đurđicama želim sretan imendan. Često se čuje u narodu, ako želite nekoga razveseliti, da mu poklonite cvijeće, osobito ako je žena u pitanju. Iako je cvijet muškog roda, najljepši je poklon upravo ženskom rodu. Ne znam čime smo to zaslužile i ove godine, ali eto, odluka je takva našeg načelnika da podijeli svim prisutnim ženama i gospođama ruže. Uz instrumentalnu pratnju naših svirača, nakon podjele zapjevat ćemo svi zajedno ili samosjetno slušati jednu pomalo zaboravljenu šansonu. Izvolite. Kad bi ove ruže male zabol srca moga znale, pustile bi suzu koju da vi proklete ruže male, zar mi niste kazat znale, da moj dragi drugu ljubi i za zatvaramo ovaj službeni dio svečane sjednice, nakon koje ćemo uz pratnju naše limene glazbe Kuc Loga Karlovec krenuti do društvenog doma ovdje u Svetom Đurđu, gdje slijedi zajedničko druženje i večera. Moram napomenuti da sve vas ovdje okupljene naša udruga Grački Grozdek časti svojim vinima, nedavno nagrađenim na njihovom vinskom balu.
svratite dakle do stolova gdje je smještena njihova kušona, da se prije polaska malo okrijepite. Dragi gosti, sve smo uspjeli nekako objediniti, zatvorivši krug koji je započet suncem, a završava cvijećem. Kao što cvijet ne može cvjetati bez sunca i kiše, tako ni čovjek ne može živjeti bez ljubavi. Rastanimo se u stihovima pjesme Moja posljednja i prva ljubavi. Do sljedećeg susreta, nek vas zagovorom i molitvom čuva i prati sveti Juraj Mučenik. Hvala vam i doviđenja. Znam da ti si drag mnogim drugim ženama, al ti si samo moj, ti tečeš mojim venama. Povedi me u noć, uzmi me i ljubi me iz ovog ludog sna. Nikad ne probudi me, za te živim ja, za te umrijeću i sve dok živim o tebi pjevat ću. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj živote, ljubavi. Sreća moja, tuga moja, moja posljednja i prva ljubavi. Zlato moje, sunce moje, ljubavi. Sreća moja, tuga moja, moja posljednja i prva ljubavi. Vedi me u noć, uzmi me i ljubi me iz ovog ludog sna. Nikad ne probudi me, za te živim ja, za te umrijeću i sve dok živim o tebi pjevat ću. Sunce moje, dušo moja, moj živote, ljubavi. Srećo moja, tuga moja, moja posljednja i prva ljubavi. Zlato moje, sunce moje,
Nedjelju 28. travnja održane su promocije knjiga Stanka Sabola i Martina Lukavečkog. Naime, takav jedan habitus koji je on imao i kroz koji se životno probijao od nemila do nedraga, kao što ste čuli, vraćajući se uvijek svom iskonskom pozivu, a to je čovjek priroda, u čemu je uživao. Taj motiv prirode, taj povratak koji je svima nama egzistencijalno bitan, vidljiv je na slikarskom platnu Stankove. E sad, samo jednu sličicu da vam kažem, pa da završim. Što se to stavlja pred svakog umjetnika, a naročito pred Stanka? Kad uzmete u ruke jedno platno, 50 puta 50. Jednu malu površinu i vi u to platno unesete sebe, unesete svoj sir, unesete viziju, jel da i to mora biti svrhovito, to mora biti nešto gdje ste svoju bol, svoju patnju, svoju ljubav prenijeli na to platno. Znači, to se zove stvaranje u umjetnosti.
I šta reći, općina će i nadalje financijski materijal pomagati njegovu udrugu Skulptura i njega osobno kao slikara amatera općine Sveti Đurđ. Naša likovna kolonija nije samo likovna kolonija županije Varaždinske, nego je međunarodna. Evo, sad ove godine imali smo slikare iz Mađarske, imali smo Slovenije, imali smo goste iz Segovine, tako da mogu reći da je likovna kolonija općine Sveti Đurđ međunarodna. Dobro se radio imaju sa bivšim načelnikom i Marijanom Lazarom koji je danas tu, tako da sam ja taj dio zajedno sa svojim timom prihvatio i mi ćemo nadalje dobro surađivati. Ja se njemu zahvaljujem kao i njegovoj gospođi i svima vama još jedan put na dolasku i želim vam svima ono što je najvažnije, želim vam puno zdravlja. Hvala vam lijepa. Biće meni Fedo s televizorom na vremenskoj prognozi. Jel idemo, Bele? A vinčanje, jebate! Program ovogodišnjeg Đurđeva završio je 30. travnja u društvenom domu u Hrženici predstavom Susjedi, Kerekeš, teatra. Sad te lipo pitan, slušaj. Kaj hoćeš, kaj? Ili ćeš me ženci? Kaj? Ili ne? Problem riješe. Direktno. Ono, fizički. Ne. Sa ženitbom. Sa ženitbom. Tera me na brak. Ma da, kaj opet joj je došlo. Ja sam tebi rekao da ja tebi mogu biti kum. Je li tako? Je. A komu se onda želju? E, vidiš, to je problem. Ako nema vjenčanja, nema više parkiranja u garažu. Prile su bratovec i sveti Kalove se svete istruga, Hrženica, Luka, Komarnica, tu je i rijeka Plitica, tu je škola Sveti Đur, tu je fara Sveti Đur, u mom kraju devet sela, općina je moja.